Zdravo i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas je jutro posle studija. Dakle, spavala sam, ja ne znam ni kad sam tačno zaspala, znam da nije bilo još 12 sati, tako da recimo da sam sigurno spavala jedno 10 ili tako nešto sati, nisam sigurna, ali baš puno, pošto meni to nije normalno da spavam toliko dugo. Tako da, eto, ustala sam i naravno da su odmah počele misli o novim i sljedećim svim obavezama vezane za drugi kolokvijume, zato što je ovo kolokvijumska nedelja na kraju dana, a nije nedelja za studio samo. Sutra imam dva neka kolokvijuma. Jedan je neki koji se radi na fakultetu. Nije mi najjasnije šta će još biti poenta tog kolokvijuma, to je kako će se to ocenjivati itd. Ali iskreno ja čekam da vidim, pošto mi je prvi put da idem na kolokvijum i da kao niti šta donosim. Mislim, donosimo kao neki pribor za rad, za crtanje, i kao to je to. Nije nam rečeno ni šta je tema, ni ništa, ne može se pripremiti nikako, tako da vidjet ćemo. I onda posle toga imamo predaju nečega što smo radili kao neki projekat, neki izborni predmet, baš je zanimljiv zapravo i verovatno ćemo raditi publikaciju sa tom profesorkom i to mi je izvanredno stvarno da profesori zapravo žele da nas uključe i u tu neku drugu sferu, da tako kažem, koja generalno znači te reference sutra za bilo šta, mislim, naučnog tipa pogotovo, tako da, eto, nadam se da ćemo to danas završiti na vreme, to jest na vreme, mislim, da se organizujemo kad tačno radimo i onda posle toga treba radim drugi deo tog kolokvijuma koji je vezan samo za mene, to jest za moj stan. Naime, pišemo postojeće stanje, to jest crtamo postojeće stanje i pišemo vezano sve za stan u kom živimo. To će biti jako zanimljivo i jako je dobar kao zadatak generalno, jer nas dosad makar niko nije naučio kako se to radi, kako se postojeće stanje beleži. Eto, to je to, mislim, to je za sad ono što je zanimljivo. I ne sjećam što sam malo pre rekla da je trebalo da radim, nekako se sve izmenilo, ne znam. Predmet neki koji je trebalo danas da radimo, pa i se predajem u nedelju, vrh, to u nedelju već baš kasno, tako da baš super, jer onda ću moći sve ostale kolokvijume da organizujem, pošto stvarno onako kao kolokvijumska nedelja, ali ne lezi vraže i nije baš, pošto mislim, poenta je da kao neki kolokvijumi su kolokvijumskoj nedelji, neki nisu. I onda ti koji nisu, oni svakako remete nekako meni, makar organizaciju. S druge strane bolje jer ćemo moći da se fokusiramo zapravo na zadatke u tim za taj kolokvijum. Kao ne znam čega sam više fan. Da li sam više fan toga da sve odjednom značajno jedno za drugim ili da se to kao malo ipak rasporedi, sve u svemu i dalje nekako razmišljam na većoj skali šta za ispitni rok, šta prijaviti, kako se organizovati jer imam dosta obaveza leti koje nisu vezane za fakultet samo. Nešto što sam planirala, nešto što nisam planirala, pa mi je došlo kao ponuda, pa razne neke stvari. Tako da sve u svemu moram da se organizujem što pre i nekako malo mi je prijalo da samo sedim i sviram gitaru, jer to baš dugo nisam radila, sigurno prošle godine. Nekako nikad ne nađe vremena da se tome posvetim, a evo sam i bukvalno bride jagodice na prstima i osjećam se fabulozno. Još se ne osjećam loše. Druga stvar, za 7 dana je Iron Maiden koncert u Areni, koja je meni bukvalno, znači, 100 metara od mene. I jako sam uzbuđena zbog tog koncerta. On mi je nekako, znači mi mnogo i mislim, nekako kad uzmem u obzir sve to da sam ja ipak nekako ko je takvu muziku slušao baš odavno i baš onako nekako od ranih godina, to jest iz detinjstva, još nekako je moj život prosto bio oblikovan. Moj život prosto bio oblikovan na rock muzici, metalu kasnije, malo kad sam porasla, ali sve u svemu nekako ovaj koncert čekam već koliko, znači jako dugo. Nisam bila nikad na Iron Maidenu i evo čekam i nekako i o tome gledam da razmišljam, da se malo tome veselim. Ne želim da lepi trenuci u mom životu samo prolaze i da ih ne osetim i da im se ne prepustim zbog obaveza i zbog svega onoga što se zove rad na sebi u akademskom smislu. Tako da, eto, nadam se da ću do kraja dana uspjeti sve to da završim što sam planirala. Ne želim i malo da se relaksiram i odmorim jer nekako uvek pre studija kolokvijum se jako psihički umorim i fizički. I gledam da polako sređujem sobu, da čistim sve, da perem sudove i tako te stvari koje kao, mislim, ja sam sve to vodila računa i dok je bio kolokvijum i sve, jer kao živimo zajedno, dečko i ja, ne može to sve izgledati odvratno. Mora biti nekog reda, ipak. S druge strane, moj dečko ima mnogo razumevanja za mene i on je bukvalno moj Santa's Little Helper koji mi pomaže da sve to prođe najbolje moguće. Eto, to je to. Tako da nadam se da u sljedećem kadru jedem nešto jer sam pregladna. The night, red wine to rewind all our memories right. It's just a matter of time before your cheeks turn into peaches and the stars realign. Another glass of wine, I'll find the diamonds in your eyes, darling. Another glass of wine, you know it's time. 3, 2, 1. We're kind of shooting stars on the side of my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, you got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies. Zašto je ovoliko vruće, pitam? Umrla sam jer sam kao htjela da prošetam malo. Od Arene do ovdje sam šetala. Mislim, duva vetar i hladno je, ali je vrućina. Ne znam da objasnim šta se dešava napolje. Uglavnom, sada ću vam ubaciti gdje sam sve bila danas. Gdje sam sve bila? Bila sam na fakultetu. Imali smo neki zadatak na predmetu umetnički projekat za kolokvijum da napravimo kao neku skulpturu, nešto, ne znam, baš je bilo zanimljivo i baš sam nekako opustila i drago mi je što je to bilo ujutro. I onda nekako sam uspjela da odmorim zapravo ujutro, da mi ne bude ništa nešto prekomplikovano, nikakve neka učenja ili nešto. Jer u ovom trenutku, mislim, samo mi malo treba onako posle studija, posle tog kolokvijuma uvijek mi treba malo vremena da dođem sebi, da se vratim u svoj tok i da ćemo prvi da uradimo. my bed, and now your lips tattooed on the side of my neck. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, you got me running circles inside of my head. Now we're doing everything that I wish you had said. Another glass won't kill you, right? Gladly she replies, like Dakle, jednu terapiju s crtanjem sam obrojimala i vidite ovdje na šta liči. Dakle, bukvalno ništa nešto konkretno i ništa logično. Čak ni ne liči ni na šta, niti je nešto pretjerano lepo, ali je to trenutno kako se osjećam moralo da poprimi neki fizički oblik. Nešto što može da se vidi, tako da... Pomoglo mi je poprilično, nikada pre nisam radila sve preporuke. Pogotovo ako imate flomastere koje ste nakupovali, as I do, tipa... Imam previše markera i flomastera za nekoga ko, mislim, ne koristi toliko, u smislu ja ne učim nešto što je teorijsko pa da sad moram da nešto podlačim, rijetko kad. U prevodu kupila sam sve ove markere, to jest ove sam kupila flomastere prošle godine kad sam učila norveški i iskreno nekako kako god ih vidim, setim se da bi trebalo taj norveški malo da isponavljam jer sam skoro zaboravila otprilike, a ove sam kupila zbog predmeta koji je teorijski, to jest kolo koji mi iz tog predmeta je teorijski i nosi 50 poena i nekako me podsjeća na to da moram da učim taj predmet i da bi bilo dobro da osvojim što više poena, mislim, kolo koji mi ne ponovljiv. Sve u svemu, ovaj video nije nešto... Bog zna kakav, niti se nešto specijalno dešavalo. Traje kolokvijumska nedelja, ni not good, not bad, not terrible. Mislim, u pravom smislu te reči nekako je nakon studije sve mnogo lakše i to je uvek tako generalno. Sad bi trebalo da pišem neke seminarske i malo me to muči. Čekam odobrenje jedne teme za jedan seminarski, drugi imam temu i sve, samo bi trebalo da krenem da radim to. I u nedelju uveče imam još neki, ali crtački više, da predstavim. To bi bilo dobro da krenem sutra tipa i onda da svaki dan pomalo radim, nekako će mi to biti pametnije nego da sve strpamo jedan dan. I da, u nedelju imamo radionicu na koju smo se prijavili koleginica i ja i znam se da će to biti jako cool, to je u okviru Bine, to je Beogradske internacionalne nedelje arhitekture. Znam se da nisam pogrešila nijednu reč, ne mislim da ja sam. To je to što se tiče ovog videa, znam se da mi je sve ovo bilo malo drugačije. Možda su obično moji videi dosta onako smišljeni, organizovani i tako to, ovo je malo onako all over the place, tako da, nadam se da malo i odmarate. Evo sad sve ove gužve i jurnjave oko ispita i kolokvijuma i da nalazite malo vremena za sebe, da napravite neku party džusku u svojoj sobi kao što sam ja danas. Baš mi je prijalo i uvek zaboravljam koliko mi te random kreativne stvari nedostaju zapravo. I onda kad ih uradim, onda se setim i onda opet zaboravim. Znači... Damn. Vidimo se u sljedećem videu. Pa...